Vau! O, dogodilo se. Naime, mi već duže vrijeme pokušavamo ostvariti vaučer za razvoj novih tehnologija, jer mislim da sam već govorio, Primotronic, osim što nabavlja robu industrijske kvalitete u iznimno kratkom roku i rješava vaše zastoje u proizvodnji ili vaše razvojne izazove, će isto početi sam proizvoditi nešto. Razvijamo se u smjeru oceanografske opreme i prvi korak nam je dobiti znanja. Ali za dobiti znanja čovjeku treba i novaca, zaposliti ljude, laboratorije i tako dalje. Na sreću, Europska unija je tu dovoljno mudra i zajedno sa našom državom omogućuje vaučere za razvoj tehnologije. Prijavili smo se i evo ga, jučer je došao, mogu reći, upravo je došao, ne, jučer je došao potvrda da nam je odobren investicijski vaučer, to jest ne, inovacijski vaučer za MSP, koji se zove naš razvoj i ispitivanje mjerne metode za precizno mjerenje temperature u slatkovodnim morskim sustavima. Znači, krećemo. Počinjemo sa razvojem naše opreme, surađivat ćemo sa FER-om koji ima sve laboratorije, ima ljude koji znaju, ima mogućnost, ona znanja koja mi nemamo, na primjer, programiranje, odabir pravoga temperaturnoga senzora za pravu stvar, ok, to znamo, ali izmjeriti da li je to stvarno istina što ja tvrdim da je i ima to potvrđeno na papiru, ovaj vaučer će nam pomoći da dobijemo stručnu podlogu za konkretan proizvod koji ćemo onda razviti kroz ovih sljedećih 12 mjeseci i idemo na svjetsko tržište. Pratite ovo vrlo zanimljivo putovanje koje slijedi. Ovo je prva od mnogih epizoda. Usput, ako trebate neke dijelove, još uvijek od nas toga svega ima. I bit će.